42. Razgledavanje grada. Sightseeing i byen. Je li tržnica otvorena nedjeljom? Er markedet open om søndagen? Je li sajam otvoren ponedjeljkom? Er mesen open om mandagen? Jeli izložba otvorena utorkom? Är er utställningen öppen om tisdagen? Jeli zoološki vrt otvoren srijedom? Är er den zoologiska haven öppen om onsdagen? Jeli muzej otvoren četvrtkom? Är er museet öppen om torsdagen? Jeli galerija otvorena petkom. Er galeriet åben om fredagen? Smije fotografirati? Må man tage billeder? Mora li se platiti ulaz? Skal man betale entré? Koliko košta ulaz? Hvad koster entréen? Imali popust za grupe. Er hat auch Imali popust za djecu. Er der Rabatt zu Bern. Imali popust za studente. Er der Rabatt zu studieren. Kakva je to zgrada? Hvad det der for en bygning?

za umjetnost Ja interesiram se for kunst Ja se interesiram za slikarstvo Ja interesiram maj for malakunst